Sve dok živiš u srcu pisca, nikada nećeš umrijeti. Životni je moto mlade lukavačke književnice Amile Mujkić s kojim čvrsto korača kroz život. Jedan od najdražih poklona joj je knjiga, a kako joj je životni san bio u rukama držati svojih ruku djelo, san joj se ostvario na njen 18. rođendan, kada je svjetlost dana ugledala zbirka priča i pjesama pod nazivom Kišobran za snove, u kojoj se nalazi dio onoga što je godinama stvarala. Dolazim iz jednog manjeg, ali zaista prelijepog mjesta Purekšića. Od nadavno imam 18 godina. Još od Melena, ja sam osoba koja se divi knjigama i koja zaista voli knjige. Čak ih i kupujem i najdraži poklon koji ikada mogu od nekog dobiti jeste knjiga, uvijek joj se obradujem. Dolazim iz porodice koja je književni talentirana. Od mog oca Amidža bio je poznati porački pisac, to je Avdo Mujkić, a moj otac je od njega naslijedio taj talent, a vjerovatno i ja od njega. Od uvijek sam voljela da pišem, uglavnom su to bile neke priče. Uvijek sam za sebe govorila da baš i ne znam pisati pjesme i uvijek sam više voljela i da čitam priče, a i da ih pišem, zato što tu više mogu iznijeti svoje emocije i prenijeti na papir upravo ono što ja osjećam, zato da bi i čitaoci mogli osjetiti upravo ono što sam ja osjetila u tom momentu kad sam to pisala. Još tokom osnovnog obrazovanja bila je dio literarnih sekcija, gdje su i učiteljica i profesorice bosanskog jezika prepoznale njen talenat i pomogle joj da se usavršava na tom polju. Učestvovala je na mnogim literarnim konkursima, a rado se sjeća onoga u okviru memorijala Avdo Mujkić, za koji je napisala svoju prvu pjesmu. Ja sam ipak napisala pjesmu, moja prva pjesma, Staričice, Neno moja, i ljudi su prepoznali taj talenat, jeli, i osvojila sam treće mjesto na tom takmičenju. Amila je dugo godina trenirala karate, sada je zaljubljenik folklora, te neke od priča i pjesama posvetila upravo ovom hobiju. Inspiraciju za pjesme i priče nalazi svugdje i u svako doba dana i noći, u autobusu, na putu ka kući, gledajući kroz prozor, a nakon jedne olujne večeri, kada je i nastala priča Olujna noć, svoje radove počela objavljivati na društvenim mrežama. Tada sam odlučila da otvorim sebi profil na internetu i da postavljam svoje literarne radove, kako ove novije, tako i one starije koje sam pisala, zato što su se bile u jednoj svesci i tu ima 8 godina mog rada na tim pričama i pjesmama. Kako sam vidjela da se ljudima zaista to sviđa što ja radim, ja sam, to mi je dalo neku motivaciju da ja nastavim da radim i mic po mic došlo je do velikog broja priča i pjesama sa velikim oduševljenjem svih čitalaca. Čak sam i primijetila da čitaoci nisu samo moji poznanici, nego i ljudi iz Bosne i Hercegovine, ali i iz susjednih Hrvatske i Srbije. Amila je u svojim pričama i pjesmama uspjela jasno da izrazi svoje emocije, svoja razmišljanja, ali i svoja nadanja i snove. Njeni snovi počeli su da se ostvaruju za njen 18. rođendan. Na putu od Purakića do Lukavca u autobusu napisala sam priču mom Purakiću. Posveta, znači, mjestu u kojem živim i koje volim. I postavila sam to na moj Facebook profil. I zaista veliki broj komentara, pozitivnih lajkova, podjela je bilo kako od strane mojih ljudi, odnosno mojih prijatelja, rodbine, tako i od ljudi koji su nekada živjeli u Purakiću, a sada žive negdje izvan, i vjerovatno ih je ta moja priča ponijela za to neku, da su imali tu neku nostalgiju, da su oni nju pročitali i podijelili je sebi na zid. I kad sam vidjela tolike te komentare i lajkove, jednostavno tad sam shvatila šta ja želim za svoj 18. rođendan i koja je moja životna želja, odnosno moje ispunjenje sna, i to jest da objavim knjigu sa svim mojim pričama, sa svim mojim pjesmama, da ja to sve objedinim u jedno i da ostvarim, jel, svoj san.
Roditelji su me podržali u tome i pomogli mi, jeli, da ja to sve ostvarim, da izdam tu svoju knjigu pod nazivom Kišobran za snove. Priče koje su napisane u ovoj knjizi, one su plod moje mašte, a napisane su iz srca. Knjiga je podijeljena u više ciklusa. To su priče o ljubavi, ljubavne priče, to su dva različita ciklusa. Ljubavne priče su one priče koje sam ja doživjela. To je, jeli, ono što se meni dešavalo, ja sam svoju situaciju prenijela na taj papir. A priče o ljubavi, to su priče koje sam čula negdje, koje sam onako, koje su tek toliko plod moje mašte. Jedna od najdražih priča tu mi je Voz uspomena, koju bi zaista izvojila kao jednu od najdražih priča ovdje, a radi se o ljubavi između Milana i Selmi. Osim toga, u ovoj priči ima i ciklus moje prve pjesme, gdje su se našle pjesme koje su o onome što ja najviše volim, o onome sa čime provodim čitav svoj život, o ljubavi, o roditeljima, o folkloru, to jest o mojim hobijima, prijateljima i slično. Već 30 knjiga ovog simpatičnog naziva Amila je poklonila svojim najbližim prijateljima, ljubiteljima pisane riječi, pa se ista našla i van granica naše države, baš kao i u rukama jedne neznanke, odnosno gospođe koju Amila lično ne poznaje, ali koja je od početka pratila njene objave na Facebooku, što joj je iznimno drago. Uskoro će knjiga biti promovisana u njenom rodnom Puračiću, gdje će i svi ostali zainteresovani moći kupiti ovu prvu Amilinu knjigu, nakon koje će, baš kako je u knjizi napisala profesorica Jasmina Mujkić-Ćatić, Amila nastaviti pisati i na ovom polju se konstantno razvijati i rasti, jer Amila je mlada književnica sa velikim potencijalom da postane vrhunski pisac poezije i proznog stvaralaštva.